večeras na temelju evanđelja progovoriti o jednoj vrlo ozbiljnoj i zahtjevnoj temi, a to je progovoriti ili bolje reći dati dijagnozu vremena, dijagnozu sadašnje situacije u svijetu, vremena u kome mi živimo. Mi kao akteri tog vremena, iz više razloga. Prvo, mi smo djeca ovog vremena i ovo vrijeme, htjeli mi to priznati ili ne, ostavlja tragove na sve nas. Ostavlja traga. Da smo živjeli u srednjem vijeku, drugačije bismo ponašali, se razmišljali, drugačije bismo gledali na stvarnost. Mi živimo sada. Ovo moderno, tehnizirano, sofisticirano, moderno vrijeme sada. A ovo vrijeme sada je vrlo, vrlo zahtjevno vrijeme. Obilježeno je raznim ismima, ajmo to tako nazvati. Ovo predavanje, zapravo ovo izlaganje koje vam večeras želim reći, nastalo je kroz nekih 8-9 godina. Svima nama Bog dade milost da u životu susrećemo razne ljude. Tako sam ja imao divnu milost od Boga. Da sam susretao ljude koji su vrlo stručni. Imao sam čast živjeti pod istim krovom sa kardinalom Švidlikom, koji je bio usko vezan u spokojnog papu Ivana Pavla II. Imao sam također milost nakon udara terorističkog napada na World Trade Center i Pentagon održati molitvu za sve nastradale u Pentagonu, kad je bilo jako teško uopće doći u blizinu, a kamoli ući u same prostorije Pentagona. Susret sa ljudima u kongresmenu, susret sa stručnim doktorima, sociolozima, teolozima, psihijatrima, ljudima stručni, ljudima od struke. Imao sam priliku i mogućnost puno toga ih pitati. Stvari koje su mene interesirale, koje se tiču života. U školama su nas puno toga učili, ali nas nitko nije učio kako živjeti. Kako živjeti uči život sam, iz života učimo neke stvari. Pokušat ću vam, dakle, kroz ovo predavanje dati jednu sliku. Sve ti razgovori s tim ljudima, ja sam polako bilježio i sažeo ovo predavanje koje nazivam vrijeme u kome živimo. Dakle, rekao sam da ovo vrijeme je obilježeno raznim iznima. Ja ću ih preletiti samo, jer nemamo vremena da bi se na svakom dulje zadržali, ali da damo jednu dijagnozu, da bi se znali zaštititi, da bi znao sebe bolje razumjeti. Da bih znao sebi lakše prići, što mi se to događa. Ljudi moji, nikada u životu, do sada, nikada nije bilo toliko blagostanja. Ja sam vidio toliko bogatih ljudi u Americi, pa i tu u Europi, koji dižu ruku na sebi, koji su u teškim manjim depresijama, koji su pokušali suicid. Sve imaju, ljepotu imaju, zdravlje imaju, novac imaju, popularnost imaju, sve imaju, imaju vanjske i unutarnje bazene, imaju trkače konje, imaju teniske terene, a dižu ruku na sebe. Što nam se to događa, ljudi? Imamo sve, tolike čak perverzije u prehrani, tolike perverzije u seksualnosti, tolike razvratnosti na svim poljima, imamo sve, a praznoga srca smo. Što se to događa tom modernom čovjeku? Da otac tek se dobije dvoje, troje male dječice, ima divnu ženu, on se rastavlja. On je slobodan, to je njegovo pravo. Žena abortira, to je njeno pravo. Oni tamo perverzno žive, to je njihovo pravo.